još nešto, još neke mjere koje kako bi se smanjile te cijene, s obzirom da inflacija pada, cijena mi je dalje rastu. Znamo da su nam plaće bar 3 puta manje nego europske, a imamo europske cijene. Očito vlada nije našla način kako zaustaviti inflaciju, oni se hvale kao porastom plaća, te plaće su odavno pojedene inflacijom i to što inflacija usporava ne znači ništa, dakle građanima i dalje rastu cijene, samo rastu sporije nego što su rasle možda prije par mjeseci, ali one i dalje rastu, a plaće nisu toliko rasle. I definitivno je činjenica dakle da svi ovi pokazateljima kojima se vlada hvali, na primjer rast BDP-a, naravno da je rast BDP-a kad je manje Hrvata u Hrvatskoj. Dakle, mi imamo manje ljudi trenutno u Hrvatskoj. Imamo uvoz radne snage, dakle ljudi koji nisu hrvatski državljani. Imamo prijeti nam, odnosno već je tu demografski slom. I činjenica da je vlada preko leđa hrvatskih građana napunila državnu blagajnu. I sad kao Plenković daje, baca mrvice s gospodarovog stola hrvatskim građanima. Plaće trebaju puno više rasti jer građani jedva spajaju kraj s krajem.